Istarska kreditna banka Umag. Tradicija, sigurnost i uspjeh. Više od 60 godina s vama. Dobrodošli u vijesti Istre i Kvarnera. Dobar vam večer. Prva nas vijest vodi na Pulsko sveučilište. Diplomski studiji na Fakultetu ekonomije i turizma studentima omogućuju primjenu stečenih znanja u praksi koja se organizira u suradnji s respektabilnim partnerima iz okruženja. Po završetku studija studenti na raspolaganju imaju i novi poslijediplomski specijalistički studij – marketing usluga. Pulski fakultet ekonomije i turizma dr. Mijo Mirković i ove godine upisuje nove generacije studenata na diplomskoj razini studija. Kao jedinica sastavnica sveučilišta u Puli, na kojoj se izučavaju prava ekonomija i turizam, FET studentima nudi veliki broj suvremenih studijskih programa. Studentima je na raspolaganju studij ekonomije u okviru kojeg se studenti osposobljavaju za radno mjesto ekonomskih analitičara i to kako u javnom, tako i u privatnom sektoru. Uz studij opće ekonomije FET nudi studije iz područja financija i računovodstva, menadžmenta i poduzetništva, marketinga, informatičkog menadžmenta te turizma i razvoja u okviru kojih studenti stječu specifična znanja. Vezano za upis na FET, dakle diplomski studij, pravo upisa imaju svi studenti koji su završili preddiplomske studije, s time da postoji određena razlika, ovisno o tome dakle, da li se radi o srodnim i nesrodnim studijima. A sve dodatne informacije mogu se pronaći u natječaju za upis u prvu godinu sveučilišnih diplomskih studija u 2018. i 2019. akademskoj godini objavljenom na mrežnim stranicama FET-a ili upitom u Ured za studente i obrazovne programe sveučilišta. Prema dostupnim podacima Agencije za znanost i visoko obrazovanje, 88% diplomiranih studenata FET-a pronalazi posao unutar 5 mjeseci od završetka studija, kazala je izvanredna profesorica Ksenija Černe, prodekanica za nastavu i upravljanje kvalitetom na Pulskome FET-u. Prepoznavši potrebe okruženja i suvremene izazove, FET je pokrenuo i novi sveučilišni specijalistički poslijediplomski studij, marketing usluga. Dakle, takav studij u Republici Hrvatskoj ne postoji i iako je ideja postojala već duže vrijeme, osjetili smo nekako potrebu gospodarstva i pokrenuli takav studij. Naime, imamo trend rastećeg učešća usluga u BDP-ima mnogih zemalja. O važnosti usluga u gospodarstvu Republike Hrvatske i Istre ne moramo posebno govoriti. Osim toga, postoji veliki broj uslužnih obrta, poduzeća, kompanija, udruga, velik broj zaposlenika isto tako u javnoj upravi, velik broj zaposlenika i u velikim turističkim i drugim uslužnim kompanijama i zato smatramo da je evo pravi trenutak za pokrenuti takav studij. Osim toga, usluge imaju određene specifičnosti koje ih razlikuju od proizvoda i to vrijedi dodatno izučavati. Sam program je namijenjen polaznicima koji dolaze iz prakse, oni su nam nekako glavna ciljna skupina, dakle ljudi koji već rade, koji žele još napredovati, žele se usavršiti na taj način steći nova znanja. Upisi na taj studij su u tijeku i traju do kraja prosinca ove godine. Služba za korisnike Pula Herkulaneje još će 3 dana, dakle do ovoga petka 21. rujna, raditi do 19 sati, a sve kako bi njeni korisnici dobili sve potrebne informacije o gospodarenju otpadom. Kako bi usluga službe za korisnike bila još dostupnija svim korisnicima usluge odvoza otpada, Pula Herkulaneja d.o.o. do kraja tjedna, dakle do petka 21. rujna, raditi će od 7 ujutro do 19 sati. Kao i do sad, građani se mogu službenicima svakodnevno obratiti s različitim pitanjima, a sve kako bi dobili potrebne informacije vezane uz odgovorno gospodarenje otpadom. Ovim putem još jednom pozivaju sve građane, korisnike njihovih usluga koji do sad nisu ispunili i poslali izjavu o načinu korištenja javne usluge odvoza otpada, da se obrate službenicima Pula Herkulane na adresi Trg 1. Istarske brigade 14. ili putem telefona 052 638 406,
638 407, 638 408 i 638 409. Korisnici su bili obavezni u izjavi potvrditi ili upisati ispravne podatke o broju članova kućanstva ili veličini zadužene posude, što čini temelj za obračun usluge odvoza otpada. Ako navedeni podaci na dostavljenim računima ne odgovaraju stvarnom stanju, potrebno je javiti se u Herculaneu kako bi se izvršila korekcija za buduće obračune. U kratkim vijestima za danas smo izdvojili. Na velikom platnu kina Vali prvi će se put uživo prikazati dio baletne sezone najpoznatijeg ruskog kazališta, Boljšoj teatra. Četiri klasična baleta La Silfid, Orašar, Bajadera i Carmen Suita Petruška pulskoj će publici pružiti prestižni kulturni događaj, a sezona prikazivanja započinje u studenom s cijenom ulaznice od 40 kuna po prijenosu. Opernu sezonu 2018-2019 obilježit će 10 produkcija koje će se prikazati od listopada ove godine do svibnja 2019. I ove su godine osigurane povoljne rane pretplate. Do 21. rujna iznosi 40 kuna, a od 22. rujna do 15. prosinca 55 kuna za pretplatu na minimalno 6 predstava, dok redovito ulaznica po pojedinačnoj predstavi iznosi 75 kuna. Republika Hrvatska zajedno sa ostalim državama Europske unije i drugim europskim zemljama članica je Europske mreže prometne policije takozvane TISPOL, mreže koja je 2016. godine pokrenula preventivni projekt EDWARD – European Day Without a Road Death. Ove će se godine projekt provoditi sutra u srijedu 19. rujna, te će taj dan policijski službenici na području policijske uprave Istarske pojačati preventivno-represivne aktivnosti s ciljem suzbijanja najtežih prometnih nesreća. Dugoročni cilj ovog evropskog projekta je smanjivanje i održavanje niskog broja poginulih i teško ozlijeđenih na cestama u svijetu, te senzibilizacija svih sudionika u prometu na promjenu ponašanja i stavova. Za kraj kratkih vijesti jedna obavijest iz Upravnog odjela za društvene djelatnosti grada Labina. Sutra će 19. rujna radi održavanja dječje biciklijade i rolijade na prometnici ispred dječjeg vrtića Pjerina Verbanac na Katurama biti zatvorena Istarska ulica od broja 8 na raskrižnju prema dječjem vrtiću Pjerina Verbanac do raskrsnice kod osnovne škole Ivo Lola Ribar. Područje škole Katura od 9.30 do 11.30 sati. Vozači se mole za strpljenje do završetka biciklijade. Obzirom da se kupališna sezona bliži kraju, pa samim time i smanjuje se broj gostiju na kupalištu Stoja u Puli, ovih dana počinju radovi konstruktivne sanacije centralne kupališne zgrade. Radovi će obuhvatiti zamjenu stropne konstrukcije, vanjskih stepenica, nosivih dijelova, odnosno stupova, nadvoja i sl. Rješavati će se problematika ravnog krova i odvoda, a minimalne intervencije biti će u interijeru, čime će se riješiti pitanje statičke stabilnosti zgrade. Izvođač radova, kažu u gradu Puli, je izgradnja Popovački obrt za građevinarstvo, a rok izvođenja je 90 kalendarskih dana. Podsjećamo, nakon što je 2016. godine grad Pula sukladno posebnim uvjetima nadležnog konzervatorskog odjela, a u sklopu javnog poziva Ministarstva kulture za sufinanciranje programa javnih potreba u kulturi, realizirao dodatna geomehanička istraživanja te izradio snimak postojećeg stanja kupališta Stoja, temeljem novog poziva Ministarstva kulture u 2018. godini planirane su aktivnosti na konstruktivnoj sanaciji centralne kupališne zgrade ukupne investicijske vrijednosti od 498 tisuća kuna bez PDV-a, od kojih je 70 tisuća kuna sufinancirano od strane navedenog ministarstva. Za potrebe navedenog izrađen je glavni projekt rekonstrukcije centralne zgrade kupališta, na koji je ishođena i suglasnost nadležnog konzervatorskog odjela. U jutarnjim satima danas je na pulskim Đardinima uklonjena taksi kućica u kojoj su se dugi niz godina primali telefonski pozivi za taksi prijevoz pulskih taksista.
U gradu Puli navode da se u gradu bogate kulturne i povijesne baštine, posebno izražene u starogradskoj jezgri, kontinuirano provode aktivnosti kojima je cilj u optimalnoj mjeri valorizirati vrijednosti prostora. U tom je kontekstu razmatrana i lokacija postojeće taksi stanice, koja u naravi, kažu, predstavlja neuglednu građevinu smještenu ispred samih gradskih zidina, zbog čega se i pristupilo njenome uklanjanju. Po uklanjanju postojeće građevine od strane izvođača društva Capitel d.o.o. iz Žminja, taj će se prostor privremeno parterno urediti, a konačna će njegova namjena kao i način konačne obrade biti predmetom cjelovitog promišljanja prostora Đardina i kontaktnog područja. Za potrebe organiziranja autotaksi prijevoza na Đardinima je osigurana privremena građevina, kiosk, postavljen uz kiosk za prodaju tiskovina, duhanskih proizvoda i ostalog, koji je u tu svrhu ustupljen na korištenje Udruženju obrtnika Pule. Ova lokacija predstavlja privremeno rješenje obzirom da se, kako je već i najavljivano, u narednom periodu planiraju aktivnosti na cjelovitom uređenju Đardina, kada će se preispitivati svi postojeći i buduće planirani sadržaji na tom prostoru, pa tako i navedeni sadržaj, navodi se u obrazloženju odluke grada Pule. U organizaciji općine Barbani i tamošnje turističke zajednice na Barbanskoj je placi proteklog vikenda održano već tradicionalno 13. izdanje fešte od smokve i smokvenjaka. Manifestacija koja za cilj ima očuvanje tradicije barbanštine i kulture koja od davnina uspijeva na ovom području i koja je obogaćivala trpeze ovdašnjih stanovnika, ove godine okupila 16 izlagača, a posjetitelji su mogli kušati razne delicije od smokava kao i tradicionalni smokvenjak. Također mogli su i pogledati kako se on i priprema. Sad ćemo, to je rakijac oruje. Je. I ja ću sada to malo staviti to te unutra da lakše zamišam. Pa to ni malo, to je kako ja zabilim pomidore. Ama ta, treba jedno malo, ko nekako. I onda... Z moje hiže je, treba jedno malo. I sada lipo to ovako malo mišam dok se to sve skupa sjedini ili spoji ili već kako ćemo. Treba voliti smokvu, drago mi je, meni, ja sam rekla, srce mi je veliko, baš u temu sam sva u smokvama i sretna sam. Nagrada mi niš ne znači i ni mi važna. Eko, važno je biti kuntenak soninča delaš. Eko, vi danaska imate puno proizvoda od smokve, imate, rečite nam ukratko, od friških smokvi pa suhih. Friške, suhe, od sat, marmalada, štrudel, panceta od smokve, orihi, slatko, sve će se od smokve more učiniti. Učenici Pulske škole za turizam i ugostiteljstvo svojim kuharskim umijećem pokazali su kako se smokva može pripremati i sa slatkim i sa slanim jelima. Jedna šinjorica, sam vas vidjela da ste tamo provala one flambirane smokve. Jesam. Su dobre? Odlične. Eko, to znanija. A sad vidim da ste došla provati tu paštu. Vero bi stila da provate pak da mi rečete čapen sate. Evo, odlične, eko, sigurno znam. Pašta, ulike, jabuka, smokve, domaće ulje. Jako fino. Odlično. Mnogi posjetitelji imali su priliku kušati i kupiti razne proizvode od smokava, te su upoznati s brojnim mogućnostima korištenja smokve. Ove godine smokvenjak na ocjenjivanje dalo je 11 izlagača, a ocjenjivački sud odlučuje da je najbolji smokvenjak ove godine napravila gospođa Mirjana Prgomet, poznato ime ove fešte. Njoj je pripala zlatna medalja i novčana nagrada od 700 kuna. Svakako, jako sam sretna, jako sam ponosna. Hvala svim ljudima koji su posjetili moj štand i znaju da sam. Drugo mjesto i srebrna medalja pripali su Alenki i Zlatku Pačiću, dok je treće mjesto osvojila Nada Kolić. Osim proizvoda od smokava, posjetitelji su mogli kušati i druge domaće proizvode te razgledati istarske suvenire. Gurmanski doživljaj od smokava upotpunili su u zabavnom dijelu programa svojim nastupom Luka Brgić i Eleonora Dobrović te Leonardo Rojnić na harmonici.
Proteklog vikenda Fažana je bila domaćin nove gastronomske manifestacije prvog izdanja Street Food Festivala, koji je održan na plaži kod dječjeg igrališta pod sloganom Fažanske gušti u jednom zalogaju. Desetak lokalnih ugostitelja pripremalo je različita i tipična istarska jela s ukupno 30 menija koji su bili bazirani na domaćim namirnicama. Pripremamo salat od hobotnice, pohane sardele, kao fish and chips sa krumpirom i ove pržene lignje i frigane kalamare. Prva godina, da, sad ćemo vidjeti, nismo ni mi znali što očekivati prve godine, ali evo, pokazalo se dobro, sad ćemo vidjeti za dalje. Cijene su bile promotivne, tako da su se za cijenu jednog obroka u restoranu mogla ovdje dobiti 2 do 3 jela. Sastavni dio gastronomske ponude bila su i kraft piva te slastice, a u obližnjim barovima na plaži kokteli su također bili po promotivnoj cijeni. Već prvog dana festival je pobudio veliki interes posjetitelja, među kojima je bilo i domaćih i stranih. Što ste uzeli ovdje na ovom festivalu? Srdele. Srdele. Kako vam se sviđaju? Dobre. Dobre. Se prvi puta ili? Pa, drugi put. Prvi put bili smo 6. mjeseca. Aha. Ja. Odakle ste inače? Maribora. Svidjelo vam se Fažana? Da, lijepa, moram imati na plaže. S biciklima može dosta da se ide. Ovako. Kako se vama, što ste vi probali? A ja sam probala hamburger. Da, isto, u redu. Da, malo poseban, bez mesa. Sa ribom? Ne, bez, da. Sa tartufima mi se čini, da. Da. Sviđa vam se ambijent i kako je. Ovo je inače prvo izdanje ovog festivala. Da, to smo sad prvi put vidjeli, da. I dobro je. U okviru manifestacije održane su i kreativne radionice kuharstva za djecu i odrasle, koje su vodili poznati kuharski majstori. Uz njih bilo je i sportsko-rekreativnih radionica. O pokretanju festivala direktorica Fažanske turističke zajednice ističe. U Fažani postoji izuzetno kvalitetna i bitna gastroscena, znači imamo ugostitelje koji nam otvaraju i zatvaraju sezonu, da tako kažem, i trude se da s jedne strane poštuju i slažu, znači, autohtona i pripremaju naše autohtona jela, ali s druge strane isto tako prate i trendove, suvremene kulinarske trendove kulinarstva. A Street Food Festival je u stvari jedan pravi način da se upravo objedine te dvije ove tendencije, ta dva pravca, i da se na jedan pravi način to sve skupa ponudi s jedne strane našim ugostiteljima, s jedne strane mještanima i s druge strane turistima, ali isto tako to su i ove gastromanifestacije su bitne za produženje turističke sezone. U glazbenom dijelu programa posjetitelje su zabavljali DJ Keđo, Muha and Veco i Company te Whiskey Train. I danas nam se sa dozom aktualnosti javljaju kolege sa Kanalari. U narednim minutama donosimo novosti iz Primorsko-goranske županije. Pogledajmo. Vlasnici pasa dobili su još jedan prostor na riječkom području gdje će njihovi ljubimci moći bezbrižno uživati. Odmah pored groblja za kućne ljubimce na Kozali, na površini od 750 četvornih metara, smješten je novi park za pse. Iskoristili smo priliku s obzirom da je taj park u neposrednoj blizini groblja za kućne ljubimce da evo predstavimo i ovu jednu specifičnost Rijeke. Ovo groblje kućnih ljubimaca je otvoreno negdje početkom 20. stoljeća i jedno je od najstarijih u Europi. I ovaj je park opremljen kao i njegovi prethodnici. Prostor je ograđen visokom ogradom, opremljen je klupama, spravama za rekreaciju pasa te neophodnim košaricama za smeće na kojima se mogu naći i vrećice za pseći izmet. Na ulazu su postavljena dupla vrata s predprostorom u kojem se psu skida povodnik te ga se pušta u park. Ovakav park bi svako poželio u susjedstvu, jer psi jednostavno pitaju mjesto gdje će izaći, gdje će se istrčati, gdje će se podružiti s drugim psima. Za sad mi to nemamo, ali nadamo se da će i Drenova dobiti ovakav jedan park. U planu je uređenje još parkova za pse, a u tijeku su dogovori s mjesnim odborima oko lokacija. Jedan takav graditi će se u okviru rekreativne zone mjesnog odbora Grbci, koja će niknuti u Dražičkoj ulici kod kućnog broja 36. Dokumentacija za rekreativnu zonu trebala bi biti gotova do kraja ovog mjeseca.
četiri izgubljeni. Jedan. Žarili su i palili riječkom rock scenom. Grad, Fit, Grč, Let 3, Anfas i još mnogi drugi. A slikom ih je pratio Mladen Stipanović. Sve je počelo krajem 80-ih sa grupom Grad. Meni je neko ukrao kazetu od demosa od Grada kad sam bio u vojsci. A doma sam imao kutiju, imao sam kazetu koja nije imala omotne. I onda sam došao doma i onda sam počeo nešto kao sebi ću napraviti da imam kućnu neku arhivu. I napravio sam taj demo sa Gradom. I onda sam neko vidio kao nije loša, kao mogli bi kao nešto, još neki CD raditi. Uslijedio je omot za album grupe Anfas, a ostalo je povijest. Inspiracija je dolazila sama od sebe. Rijeka kao grad 80-ih godina i 90-ih, ja mislim da ti je to sasvim dovoljno da te inspirira. Mislim, Rijeka je bila toliko moćna što se tiče bendova i svega da meni nije trebala nikakva dodatna inspiracija. Radi se o omotima koji jednostavno pozivaju na slušanje. Ono što se meni kod njega naročito dopada, a to je sposobnost da jednu rokersku energiju, jednu žestinu zvuka kojeg riječki rok velikim dijelom ima, uspiva pretočiti u jedan sasvim novi medij, a to je vizualni medij. Izložba Rirok papiri retrospektiva je gotovo 30 godina rada Mladena Stipanovića. Suradnja koju je s riječkim rokerima započeo 80-ih, nastavila se i u novije doba s grupama poput Morsa, Moskve te mnogih drugih. Grad prvenstveno me je obilježio jer me je natjerao da se time bavim. A onda recimo Let 3 je dosta recimo isto jako bitan za cijelu priču. Vava je isto jako bitan. On je dovoljno mi je dao slobode i kreative da mogu onda raditi što hoću. Rirok papiri u malom salonu moći će se razgledati do 3. listopada, kao i plakati koji će od 24. rujna biti izloženi na Korzu. Izložba se otvara sutra uz nastup riječkih glazbenika, Mr. Lee i Ivan Eskaj, Dejana Škaljca, Orjena Modrušana, Vedrana Vučkovića, Vave i grupe The Seeds. A što nam donosi prognoza vremena i do kada ćemo uživati u sunčanom i toplom uz visoke dnevne temperature, doznajte u prognozi vremena za sutra, koju nam je pročitao Damir iz Pule. Prevladavat će sunčano, ponegdje umjerena na oblaka, a u najzapadnim područjima poslijepodne i navečer može biti ponekad pljuska s grmljavinom. Ujutro u unutrašnjosti mjestimice magla. Vjetar uglavnom slab, na Jadranu ponegdje slaba i umjerena bura, ujutro te ponovo navečer, a sredinom dana i poslijepodne zapadnjak i sjeverozapadnjak. Temperatura od 25 do 30 stupnjeva Celzija. Završene su vijesti Istre i Kvarnera. U nastavku slijedi mozaična emisija Zapadna strana, a onda u 21 sat kronika grada Labina. U 21.30 pogledajte Privredni HR pa u Zdrav mozak. U večernjim smo vijestima sa vama u 22.45. Srdačan pozdrav i ugodna večer.